No, to je bilo u listopadu 2010. godine. Rekao sam da ulazi Parparyan u ovaj meč s nizom od 4 uzastopne pobjede. Nešto pasivniji početak Toni, ali vidimo sada je potjera od sebe protivnika. Dobar udarac u tijelo, još jedna ista kombinacija Sahaka Parparyana. Lijeva ruka u tijelo i low kick. Još jedan brz napad Armenca. Toni mora biti oprezan na te udarce u tijelo i nakon toga one koje slijede u glavu. Upravo je zadatak kojima udarcima u tijelo da spuste malo ruke protivnika i da onda nađe eventualno napadač neku šansu da zada udarac u glavu. Sada se dobro izmakao hrvatski borac. Blokira ovaj low kick Parparyan. Jako neugodan blok. Ovo su inače situacije u kojima može doći i do ozljede. Ponovo napada na tijelo Armenac. Da, u tijelo osjetio Armenac da u tijelo može pronaći Tonija. Ali za ali sada... vraća istom mjerom Toni Milanović. Za sada se Toni odlično nosi čak i u ovoj drugoj rundi. Dobar udarac Tonija Milanovića u jetru Sahaka Parparyana. Spinning, odličan potez, atraktivan i dobar low kick unutra sa lijeve noge. Uzdrmao je Toni Milanović, Sahaka Parparyana. Toni ovdje ima se, priliku možda da nožni udarcem vratiti. Ajmo Toni, to je ta šansa, idemo vraća, Toni. Vraća trošio Parparyan, dobar napad koljenom Milanovića, vraća desnicom, sada push kick Milanovića. Vraća se polako armenski borac. Dobar desni aprkat. Sjajno Toni Milanović. Mislim da je prošla ta velika prilika za Toni, ali svakako i ova druga runda mu donosi određenu prednost za sada. Apsolutno, pokazao je veliku hrabrost Toni Milanović. Posljednjih 30 sekundi u drugoj rundi. Toni je na putu da i drugu rundu uknjiži u svoju korist, međutim nemojmo nikad otpisati armenskog borca koji je jako, jako neugodni kontraš. Naravno, iako je i Parparyan vrlo mlad, njemu su samo 23 godine, on je puno, puno iskusni borac, ovom je 49. profesionalni nastup, sada je pogodio. Evo sad jedan ozbiljan udarac. Toni bi trebao ovih 10 sekundi privesti kraju ovu drugu rundu bez velikih rizika, ali Toni uzvraća. Gotova je druga runda. Odlične 3 minute runda za Tonija Milanovića. Mogla bi i ova runda otići na njegovu stranu. Mislim da naši gledatelji mogu biti izrazito zadovoljni kvalitetom ove borbe. Toni Milanović je pokazao stvarno zaista puno. Apsolutno sjajno predstavljanje Tonija Milanovića hrvatskoj publici. Mladi splitski borac ušao je bez respekta protiv etabliranog Sahaka Parparyana. Pogledajmo još jednom detalje iz ove druge runde. Odlična, odlična runda. Zaista dostojna visoke klase ovog spektakla. Uspio ovdje iznenaditi spinning back fistom, pa potom ponovo udarac, vidimo to još jednom. Uspio da, sjajno, ovdje sjajno, iznenaditi, nije očekivao ovaj drugi udarac Parparyan. Sjajno, Toni Milanović. Rekao bih, Maro, je da ipak i druga runda ide našem borcu na konto, što znači da će armenski borac u trećoj loviti pobjedu prekidom. Počinje treća runda, Toni Milanović crvene rukavice, Sahak Parparyan plave. Toni za sada, kao i u prethodne dvije runde, pasivno kreće, međutim, konstantno traži svoju priliku za precizan udarac. Vidimo savjete iz kuta
armenskog borca, da traže od njega da ide naprijed, da ganja svog protivnika, znaju da je ipak u bodovnom deficitu. Prva minuta treće runde prošla je u blagoj dominaciji Sahaka, međutim vidimo da tu nije bilo čistih udaraca, tako svakako i ne puno materijala za bodovanje. Sada je pogodio ljevim krošajom, nakon što je uhvatio nogu Tonija Milanovića, promašio desni kroše, dobar low kick Milanovića, novi napad koljenom. Dobra taktika u svakom slučaju Milanovića koji je odlučio malo pasivnije odraditi prvi dio runde, ali vjerujem da će dodati gas u ovom nastavku runde. Svakako upute iz kuta su da vjerojatno nakon dvije odlične runde ima bodovnu prednost i da nije potreban veći rizik u ovoj trećoj rundi. Ali čini mi se da Toni malo spušta ruke sada u ovoj trećoj rundi. Uspije proći sada desni direkt Sahaka Parparyana. Srećom, taj je udarac samo u krznu obradu Milanovića. Mislim da bi se Toni trebao orijentirati malo na nožne udarce, posebno low kickove, koji će malo ograničiti kretanje u posljednjoj minuti njegovog protivnika. Ima još puno, gotovo cijela minuta. Dobar stražni desni direkt sada Milanovića. Udarac u tijelo i low kick. Tako još low kick. Sada je publika. Treba i dalje ustrajati na tim low kickovima koji donose bodove. Još jednom spinning. Opet ista situacija kao u drugoj rundi. Dva puta ponovo opet je uspio iznenaditi Sahaka Parparyana. Prolazi i ovaj direkt. Dobro se sada brani Milanović. Dobro se brani. Ali prolazi jedna ljevica. Posljednjih 20 sekundi. Toni ne bi smio ništa nepotrebno riskirati. Mislim da je na putu da uzme bodovnu pobjedu. Ovo je, ako zaista bude tako, to će biti vijest koja će odjeknuti svijetom kickboksa. Ne smije sada biti neoprezan. Treba podići ruke. Završen je meč, završena je druga borba. Večeri, tri runde su za nama. Vidjet ćemo kako su suci vidjeli ovaj meč. Ja sam vidio dvije runde za našeg borca, jedna za Sahaka Parparyana. Da, složio bi se Maroje. Mislim da je posljednja runda pripala svakako Parparyanu. Ali nakon one dvije odlične runde Tonija Milanovića, vjerujem da njegova pobjeda ne bi trebala doći u pitanje. Morat ćemo sačekati, naravno postoji mogućnost i četvrte ekstra runde. Ali ovo bi bio ogroman, naravno najveća pobjeda u karijeri Tonija Milanovića i time bi svakako skrenuo pažnju na sebe. Jer treba uzeti obzir da se on bori protiv borca koji je baziran u Nizozemskoj najveće kickboks škole i najbolji kampovi su upravo u toj zemlji. Tako, na primjer, naš Igor Jurković, trenutno naš najbolji teškaš, član Golden Glorija. Vidjet ćemo, Maroj, da li smo precizno knjižili bodove i da li su suci na isti način kao mi razmišljali. Nestrpljiv je i Parparyan, pitao je suca, zna li on ko je pobjednik. Sudac mu odgovorio da ne zna ni on. Moguće da i suci malo i vječaju, jer prva runda je bila prilično poravnata. Da. Ne bi bilo veliko iznenađenje i da se dosudi ekstra runda u ovoj borbi. Ipak pobjeda Parparyana i malo iznenađenje za mene, iskreno. Slažem se s tobom. Suci su dodijelili pobjedu Sahaku Parparyanu. Nisam baš uvjeren da je Parparyan imao tu prednost u ovoj borbi. Smatram da je Milanović uknjižio dosta čistih udaraca i u prvoj i u drugoj rundi. Međutim, suci su očito nekoliko metara bliže od nas cijele akcije, vidjeli su cijelu borbu malo drugačije.